100%. Oni su apsolutno sve učinili. Prvo su htjeli da ga ne bude, a onda su nešto malo petljali, ali mislim da svako ko se iole razumije ono što se dogodilo zadnjih 6 godina, ne samo u vezi toga. On možda misli da je onda SDP zaslužen za euro, je možda zaslužen za članstvo Europske unije, da je zaslužen za Schengen. Neka, meni je drago, ovo je sve u biti ostvario SDP, uključujući i ovaj gaj. Živio SDP. Ne čujem vas, gospođo, prostite. Svi su pozvani, pozvani su svi državni dužnosnici, svi saborski zastupnici, ovo je državni događaj državnog karaktera, jednom u povijesti, mi smo široki što s toga priča. Kazao prije 2 dana. Dakle, nažalost, pregovori koji su se vodili vodili su više od 2,5 godine sa ciljem reforme ograničene i ustavne i izbornog zakona nisu doveli do konačnog rezultata. Po nama, ići u izbore 2. listopada na način kako je to do sada, znači potvrditi status quo. Potvrđivanje status quo znači zadržati neravnopravni položaj Hrvata kao najmanje konstitutivnog naroda. Cilj, koliko ja vidim, bit ovih namjera gospodina Schmidta je da donekle barem popravi ono što se popraviti u ovoj fazi može i da Hrvati nakon izbora budu u poziciji sudjelovati i participirati i u predstavničkim tijelima, izvršnim tijelima vlasti, na način da to zaista budu legitimni predstavnici političkih stranaka Hrvata u BiH, da se dokine ta praksa gdje Hrvatima na teritoriju Federacije BiH drugi narod, brojni Bošnjaci, biraju predstavnike. To je bit cijele ove stvari, time se bavimo već dugi niz godina. Ja očekujem da ono što se u ovoj fazi može napraviti, da gospodin Schmidt napravi, a da nakon toga, nakon stvaranja jedne pozitivnije atmosfere, ponovne izgradnje povjerenja, prije svega između Hrvata i Bošnjaka, dođemo u fazu da možemo ići korak dalje, a korak dalje je cjelovita ustavna izborna reforma u BiH. Jer na ovaj način da imamo situaciju da jedan narod, a to su Hrvati, opravdano nezadovoljan, tako što mu gospodina Komšića praktički većinski biraju Bošnjaci 2006. 2010. 2018. To će se nažalost možda dogoditi već 2022. četvrti put. Dakle, u 20 godina, ako 16 godina hrvatskog predstavnika biraju oni građani BiH koji nisu Hrvati, onda je to izigravanje i duha i slova Dejtonskog sporazuma i aneksa 4 Ustava BiH i to nije u redu. A ovo što sada gospodin Schmidt nastoji napraviti da se to barem djelomično spriječi na razini predstavničkih tijela federacije. Rusija je Hrvatska stavila